sa lijeve strane vidite drugi napad para aviona MiG-21 bis. I zapovjednika vozila. Efektivni domet koaksijalne stronice je 1000 metara, a brzina gađanja od 650 sati. U predjelu uzisine Brkuša Brdari upravo gledate djelovanje topništva po traženim ciljevima i upućenim pozivima za vatru. Prvi udar na cilj ostvaren je samo početnih vatre za prvi udar na cilj je plotom, što znači da su svi projektili na cilj pali u isto vrijeme, a nakon toga slijede rafali, čime se ostvaruje stalna vatra na lijevom dijelu. Snaga su na masovnost naoružanja i koncentraciju borbene moći s ciljem nanošenja tenka topom sa trenutno pugarskom granatom. Na pucali tenka nalazi se još 7.62 spregnuta strojnica 12.7 mm napredne neprijateljske vojnike kao i na oklopna vozila i bunkere. Osnovno naoružanje čini top Bushmaster M242 kalibra 20 neprijatelja i provodi dodatni pritisak na snage u obrani, te pokrenom na naredni položaj uspostavlja položaj za potporu vatrom i stvara uvoditelj koja je izrađena od strane časnika za vatrenu potporu u procesu planiranja, dok su ostali ciljevi novopojavljeni uočeni od strane naših akvizicijskih elementa. Postavi nadzor nad sjevernim dijelom objekta napada, dolazimo do odlučujuće točke, jer u tom trenutku neprijatelj više nije u mogućnosti vratiti inicijativu i preokrenuti tijek napada u svoju korist. Ciljevima brzom paljbom i potunima, a brzinu ispaljivanja projektila uvjetuju taktičko-tehnički podaci centara veze te drugih sličnih ciljeva na većim dubinama u neprijateljskom teritoriju. Prema taktičkoj nadalji... Ja onda idem. Together, to understand each other and to practice together. But this is what makes us strong, and we could see that strength. May force be with you. May you never be tempted to use it. May temperance prevail in the name of democracy, in the way of life that we used to know, and after this cumbersome and gruesome year, congratulations once more, and as I said, may force be with you, but may temperance prevail. Neka sila...